pokrenuta peticija da se udžbenike uvrsti koalicija SDA i HDZ-a. Nakon što je prebrojana većina glasova na izborima, ostalo je da se vidi koja će stranka s kim u koaliciju. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović najavio je ulazak u koaliciju sa HDZ-om i tako potvrdio njihovu neraskidivu vezu. Zbog toga su stručnjaci pokrenuli peticiju da se koalicija SDA i HDZ-a i oficijelno proglasi kao jedna neraskidiva veza u Bosni i Hercegovini. Mi u Bosni i Hercegovini imamo fenomen koji nema nigdje u svijetu i mišljenja sam da ga trebamo brendirati. Koalicija SDA i HDZ-a je jedna neraskidiva veza u BiH i treba da ima uzvišeni status. Možete raskinuti sa djevojkom i raskinuti ugovor, a koalicija SDA i HDZ-a nikad neće biti raskinuta, što njihovi predsjednici dokazuju i nakon ovih izbora. Mislim da se ova veza treba proglasiti kao jedina neraskidiva u BiH i kao takva ući u knjige, rekao je Selim Stranica, akademik iz Sarajeva. Peticija da se ova veza uvrsti u udžbenike već je dostupna za potpisivanje online, a prema riječima gospodina Selima početak je bio eksplozivan. Pa već imamo dovoljan broj potpisa da to riješimo na lokalnom nivou, ali mi želimo više. Želimo da ova neraskidiva veza uđe u udžbenike na državnom nivou. Hvala gospodi Izetbegoviću i Čovću što su nam pokazali šta je to ljubav i kako godinama ostati zajedno uprkos donekle različitim interesima. Smatram da je ovo vrijedno pažnje i da im se trebamo nekako dužiti zbog toga. Dodao je gospodin Stranica.